Dobar dan, dobrodošli gospodine Butković. Dobar dan vama i svim gledateljima. S nestrpljenjem svi očekujemo sutrašnju sjednicu vlade, a prije toga i uži kabinet koji je danas u 16 sati. Ne bi li doznali kakve odluke će vlada donijeti o ovom takozvanom otvaranju Hrvatske, reaktiviranju gospodarstva? Kakve ste prijedloge vi dali premijeru iz vašeg resora? Pa dobro, evo kao što ste uvodno i rekli, mi smo prošli tjedan dobili svi resori od predsjednika vlade zadaću da pripremimo do kraja prošlog tjedna neko opuštanje mjera, da tako kažem, što bi naravno značilo da su svi resori to pripremili, kako smo se i dogovorili, da smo imali nekoliko sastanaka gdje se raspravlja zajedno sa naravno epidemiolozima i strukom, što je najbolje u ovom trenutku. Svjesni smo da do određenog popuštanja mora doći, ali naravno vodeći računa o tome da ono ne smije biti naglo, jer zdravlje građana je na prvom mjestu, imamo dobre rezultate što se tiče i broja oboljelih, naravno i čitave situacije u ovoj borbi sa koronavirusom, ali evo danas ćemo na užem kabinetu to još sve skupa jednom proći i naravno sutra donijeti odgovarajuće odluke na sjednici vlade. Što se tiče prometa, to je sigurno uz turizam i naravno čitav sektor gospodarstva jedna od najvažnijih grana koja je u ovom trenutku blokirana, da tako kažem. I u tom smislu smo naravno predložili određeno popuštanje mjera. Vidjet ćemo još danas u raspravi na užem kabinetu što će struka reći konačno, ali u svakom smislu predložili smo određene mjere što se tiče javnog gradskog prijevoza, međužupanijskog prijevoza, prigradskog prijevoza, otoka i naravno pomorskog prometa što se tiče otoka, budući da su nam otoci u ovom trenutku, da tako kažem, rezervati, na otok se ne može, ni sa e-propusnicama, nije se moglo do sada, tako da smo i u tom dijelu i naravno što se tiče zračnog prometa, potencijalnog otvaranja domaćih linija, prvenstveno je naravno o međunarodnom zračnom prometu još uvijek nema govora, tako da je to čitav set mjera koji je predložen. Ja vjerujem da će, evo, da ćemo se vodeći računa i prvenstveno zdravljem ljudi, a onda potrebama i činjenici da sve polako ide prema laganom popuštanju, da ćemo donijeti najbolje i naravno najbolju odluku sutra na vladi. Znam da mi nećete reći datum, jer nitko ne želi to od ministara, vaših kolega reći dok to ne bude obznanjeno od strane samoga premijera na sjednici, ali je li se to sve kreće odjednom, tipa 4. svibnja kad završi ovaj drugi krug, koliko su produžene mjere, ili bi išlo postupno prije i poslije toga? Pa ne znam vam još uvijek točan datum, jer nije donijeta konačna odluka. Ono što znam u raspravama koje su se vodili i naravno u prijedlozima koje sam vidio, pa i ovih mjera koje smo mi kao ministarstvo predložili, neke mjere bi mogle stupiti na snagu i prije 4. svibnja, a neke će se naravno postepeno uvoditi i sve to skupa zapravo još uvijek podložno kad i donesemo odgovarajuće odluke, jeli, da će se to mijenjati, da će se to poboljšavati, tako da nije to i ta odluka vlade oko svih tih mjera je nešto što će se sigurno u hodu još prilagođavati potrebama, jer naravno i u prometu vi ne možete sada točno odrediti koliko voznih redova, koliko zračnih linija. Vidjet ćemo što će epidemiolozi reći oko ovih mjera i socijalnih distanci i naravno sve će se to treba poštivati. Tako da ne mogu vam u ovom trenutku reći točno kada, ali da će se neke stvari vjerojatno primjenjivati prije 4. svibnja, odnosno da će se postepeno i nakon 4. svibnja ići u dodatna popuštanja ili, ne daj Bože, loše epidemiološke slike ili porasta broja oboljelih, što ne želimo i smatramo da neće doći, jer tako su nekako trendovi. Tako da evo, pričekajmo sutrašnju odluku vlade. A je li to na vrijeme, s obzirom na to da neke države već primjenjuju svoje odluke u praksi, a odavno su već imale neki plan, nekakav timetable toga kad se što događa? Ma gledajte, prvo, mislim da smo se mi u cijeloj ovoj situaciji postavili jako dobro i da možemo biti primjer svim drugim zemljama, a ne samo u Europi, nego i u svijetu.
to pokazuju rezultati, da smo na vrijeme reagirali, da smo prvenstveno se vodili računa i kad je formiran vladin stožer, vladin nacionalni stožer koji je eto toliko i hvaljen, evo zadnje vrijeme ga i nešto i napadaju i osporavaju, ali činjenica je da smo se vodili računa o tome da nam je zdravlje ljudi na prvom mjestu, očuvanje radnih mjesta i gospodarstva odmah do toga i da smo donijeli u dva navrata pakete mjera na vrijeme, koji se jako dobro sada i konzumiraju, i hrvatsko gospodarstvo je naravno i generirano dobrim rezultatima u protekle 4 godine, 3,5 godine ove vlade, jer to nam je dalo zapravo snagu da možemo ovako odgovoriti i u ovim gospodarskim mjerama. Tako da i ove mjere koje se sada primjenjuju, to je jedan sveobuhvatan i složen posao. Ne možemo odluke donositi na temelju pritiska javnosti, nekih pogrešaka koje su napravile određene zemlje u EU kada su najavljivali i krenuli zapravo u najavu mjera koji će tek možda doći 15. svibnja itd. Mi ovaj posao radimo zaista ozbiljno, pripremamo se i ne želimo napraviti krivi korak. I u tom smislu je predsjednik vlade kao koji cijelo ovo vrijeme i pomno prati i što mi predlažemo i u raspravi sa njim i sa strukom, to je jedan posao, kažem, koji je vrlo složen, ali koji će sigurno kao i ovo do sada dati najbolje rezultate i vjerujem da se neće napraviti neke značajnije greške. To je u ovom trenutku najbitnije. Dobro, ali valjda i Sebastian Kurz, ne znam, sluša svoje epidemiologe, pa već odavno ima neki plan kad se što događa. Spomenuli ste taj 15. svibnja, kod njih se recimo zna da od tada će postupno svi razredi, osim onih maturskih koji počinju 4. svibnja, krenuti u školu, pa ne znam, da će početi raditi crkve, frizeri, čak i ostale ove neke uslužne djelatnosti. Hoću reći da ovdje se u nekom trenutku stječe dojam da se zapravo čeka da se vidi što će drugi učiniti, a ne da se ima neki vlastiti plan. Ne bih se složio sa vama. Osobno kad sam predlagao mjere u sektoru prometa, nisam se rukovodio onim što se, naravno, vi trebate uvijek kod predlaganja odluka i donošenja odluka gledati i druga iskustva. Međutim, mi smo, svaka država je specifična u borbi, poglavito u ovoj situaciji sa koronavirusom. Mi smo sve mjere koje smo i predložili i o kojima raspravljamo primijenili trenutku i primijenili trenutnoj situaciji koja je u Hrvatskoj. Tako da ne bi se složio zaista s ovim što kažete. To što je netko izašao da će nešto otvoriti 15. svibnja, a danas je 22. travnja, nije u prednosti u ničemu, jer mi ćemo možda neke mjere koje idu, neko popuštanje mjera možda primijeniti prije nego što je to 15. svibanj, ako konkretno govorimo o Austriji. Tako da ne možemo to poistovjetiti. Ponavljam, to je jedan vrlo kompleksan i složen posao gdje vi morate slušati i raspraviti o svakoj mjeri. Tu ima jako puno detalja. Evo, pogledajte samo u sektoru prometa kada je riječ o javnom gradskom prijevozu. Koji broj linija, koja socijalna distanca, ko će kontrolirati ulaz ljudi u autobuse, u tramvaje, kako. To je mi jako, jako složeno i tu moramo biti jako pažljivi. Ja ponavljam, sve ovo što radimo, radimo zaista vodeći se računa i o zdravlju ljudi i naravno da ovi dobri, ne rezultati, nego ovi dobri trendovi smanjenja broja oboljelih se i nakon popuštanja mjera nastave. To je, a ko odlučuje o svemu tome? Svi se pozivaju na struku. Predsjednik Republike kaže neki dan, vrijeme je da počne odlučivati politika, naravno uz uvažavanje onoga što struka kaže, ali ne možete neke odluke donijeti, ne znam, epidemiolog ili netko drugi, nego onaj koji je za to izabran od naroda. Vlada će donijeti odluku. To posljednje vrijeme što se zapravo želi gurati kroz eter i naravno i od određenih političkih stranaka i medijskih ili medijskih kuća ili ne znam političkih komentatora da vlada ne donosi odluke. Pa čujte, vlada je formirala, pa nacionalni stožer je vladino tijelo. Pa predsjednik vlade i svi ministri su od samog početka, mi se tjedno, dnevno nalazimo po nekoliko puta prateći situaciju, pa i ovo posljednje vrijeme sada kada raspravljamo o ovim odlukama. Pa mi kad se nađemo po 2-3 sata traju rasprave, naravno da morate slušati struku,
ali bez ikakvog pogovora vlada donosi odluku, vlada je političko tijelo i vlada će i sutra na svoje sjednici donijeti odgovarajuće odluke. Pa ja vas opitam zato što je to rekao predsjednik Republike, ne neka medijska kuća, nije on medijska kuća. Pa ne znači da on u pravu ako je predsjednik Republike. Dobro, znači odgovor vaš njemu je odluke donosi vlada uz uvažavanje struke, a ne struka. To je jasno. I tako je to cijelo vrijeme. To je jasno. Dobro, osvrnimo se sad na ovo što ste sami spomenuli oko recimo javnog prijevoza. U redu doznaćemo datume sutra potencijalne, ali kako bi to novo normalno, kako to sad nazivamo, moglo izgledati recimo u javnom prijevozu kad se radi o tom razmaku, broju putnika, ne znam. Pa sutra ćete vidjeti odluku vlade. U njoj će sigurno, naravno, biti pojašnjeno što i koje mjere, u kojoj mjeri će se popustiti. A naravno, u objašnjenju svih tih odluka će se kasnije i pojasniti kako će to izgledati u praksi. Ponavljam, što se tiče prometa, to je vrlo specifično, to je vrlo osjetljivo i tu postoji najveći potencijal i rizik da se, ako tu pogriješimo, ako tu napravimo neki krivi korak, da možda to bude na način napravljeno onda da će broj oboljelih, ne daj Bože, rasti, tako da ćemo se morati strogo držati toga. Ponavljam, najrizičnije i najsloženije je javni gradski prijevoz, jer naravno to se događa u gradovima, da je najveća koncentracija ljudi, ali vidjet ćete, sve će biti posloženo, sve će biti označeno, i naši građani će moći koristiti javni gradski prijevoz, ali naravno poštivajući ono što kaže struka, odnosno epidemiolozi. Jamčite li da će to biti jasno? Jer evo, upravo sam razgovarao s predsjednicom HUP-a Gordanom Deranjom, koja se referirajući na ovaj slučaj sa zapečaćenim restoranima, nada da će sve što bude propisano biti jasno, da ne bi dolazilo do takvih stvari koje su neki poduzetnici nazvali čak svinjarijama. Pa dobro, zadaća je nakon odluke vlade da se to iskomunicira, u ovom slučaju konkretno sa, ako je riječ o Zagrebu, sa ZET-om, sa Zagrebačkim holdingom, ako je riječ o Rijeci, sa Autotrolejom i onim koji je zapravo upravitelj prijevoza na određenom području grada ili općine gdje se vrši javni gradski prijevoz. Ako je riječ o prigradskom željezničkom prijevozu, onda je to HŽ putnički prijevoz. Tako da sve ćemo to mi, naravno, i u suradnji sa nacionalnim stožerom, nakon odluke vlade, sa upraviteljima prijevoza, sve detaljno pojasniti i naravno našim građanima objašnjenja moraju biti dana na vrijeme i na samom mjestu, odnosno u svakom autobusu ili tramvaju ili naravno vlaku, sad o čemu se jeli konkretno koje sredstvo budu koristiti. Znači neće niko biti kažnjen prije nego bude uopće poznato kako se to nešto radi, ko što je bilo sad s ovim restoranima? Neće biti kažnjen. Nije nam svrha kažnjavanje, svrha nam je da popustimo mjere i naravno da čuvamo zdravlje ljudi i naravno da olakšamo ljudima život u ovim okolnostima. Dobro, te mjere, kažete, bit će poznate sutra, bit će upoznati građani s njima kako će funkcionirati ponovno taj javni prijevoz. Što je s tvrtkama unutar vašeg resora, mislim tu na Croatia Airlines, na Jadroliniju, kako će se one iskobeljati iz ove situacije, pogotovo jer znamo da su i Croatia Airlines pogotovo bila u problemima i prije, a sada s nedostatkom turista, putnika, kako će one preživjeti ovu situaciju? Nisu sve u istoj situaciji. Vi ste spomenuli Croatia Airlines i Jadroliniju. One jesu, kao i sve druge tvrtke, poglavito u prometu, udarene u ovoj situaciji. To je jasno jer ne rade, ne voze, ne prevoze ljude. Ali je činjenica da Jadrolinija, kada je riječ o njoj, ona je čitavo ovo vrijeme dobro poslovala i stabilnost Jadrolinije nije dovedena u pitanje. Naravno, sad su restrikcije, reducirali su i svoj plan poslovanja i tako dalje. I to nije u ovom trenutku tema da bi Jadrolinija došla u neki ozbiljan problem. Što se tiče, dobro, ali potencijalno neće imati te desetke tisuća putnika i automobila. Pa dobro, neće imati, ali neće imati ni onda velike troškove. Tako da to će se jedno s drugim iznivelirati. Naravno da je to jedan izazov i da ćemo kao vlada voditi računa da te tvrtke, strateške tvrtke, imaju određene mogućnosti da prebrode ovu krizu. Što se tiče Croatia Airlines, ona je u specifičnoj situaciji.
Međutim, vi znate da smo mi krenuli u pronalazak strateškog partnera i da smo zbog ove situacije koronavirusom došli u situaciju, smo morali privremeno obustaviti taj postupak jer on jednostavno nije bilo moguće ga dalje ići tim putem. Međutim, Croatia Airlines dijeli sudbinu i svih drugih zrakoplovnih kompanija danas u Europi i u svijetu i tu ćemo za nju tražiti najprije rješenja na razini Europske unije, određene pomoći i mogućnosti da ostanu ne samo Croatia Airlines, nego i druge tvrtke i puno jače od nje da se održe, a onda nakon toga ćemo nastaviti sa postupkom traženja strateškog partnera. Tako da ona je u specifičnoj situaciji, ali nije to sada dramatično, nije to sada još uvijek u toj fazi da nemamo rješenje ili da ne možemo naći rješenje kako preboditi ovu situaciju i nastaviti onda sa procesom pronalaska strateškog partnera. Sve druge tvrtke u resoru su, ima i 56 u resoru prometa, su naravno sukladno i odluci i preporuci Vlade Republike Hrvatske reducirali troškove, prilagođavaju se ovoj situaciji. Veliki infrastrukturni projekti idu dalje, to je najbitnije, poglavito oni koji se financiraju od strane Europske unije, poput Pelješkog mosta, velikih željezničkih projekata, izgradnje luka i tako dalje. Mislim da to je dobra i strateška odluka bila Vlade da se ne prekidaju, ne zaustavljaju veliki infrastrukturni projekti, jer oni nam jedino mogu garantirati brzi oporavak gospodarstva kada ovo sve skupa stane i naravno ta aktivnost i zbog građevinskih tvrtki, naravno, ali ponavljam, zbog gospodarstva je jako, jako bitna, a plus toga to su evropski projekti, evo za što čujemo da će vjerojatno da će biti i 100% financiranje svih tih projekata, ne više 85% nego 100%. Svi drugi nacionalni projekti, veliki strateški projekti se nastavljaju, tako da evo mi ćemo u utorak potpisati ugovor i počet će gradnja 5C koridora, znači autoceste na 5C koridoru od Belog Manastira, od Osijeka prema Belom Manastiru. Predsjednik Vlade će biti prisutan, idemo na potpis ugovora, znači projekta koji se financira iz kreditnih sredstava. Istarski Ipsilon se završava kao jedan veliki projekt koji će evo u ljeti se završiti tih prvih 11 km autoceste onog punog profila. Pelješki most kojega smo komunicirali ovih dana se radi, sam most i pristupne ceste, tako da evo što se tiče velikih projekata to sve skupa ide. Biće još sada i dodatno potpisivanja ugovora o bespovratnim sredstvima, raspisuju se natječaji i to mi zaista kao ministru i naravno članu Vlade daje jedan optimizam i nadu da ćemo gradeći velike infrastrukturne projekte naravno što prije prebroditi ovu krizu. A ima li tu zastoja, pogotovo kad se radi o ovim željezničkim projektima? Pa zastoja nema, ali bilo je određenih problema, naravno i što se tiče karantena, radnika i to su vam dnevni problemi koje mi svakodnevno rješavamo i tu se naravno imali smo veliku podršku i vladinog stožera, nacionalnog stožera koji je pomogao da naravno, ja sam se tu osobno založio da naravno sve te procedure koje su uzrokovane COVID-19 da ne zaustave i ne uspore rad, odnosno građenje na ovim velikim projektima. Ajde, ti projekti će se nastaviti jer se financiraju iz Europske unije, nešto iz kredita, a što je s novcem koji će biti potreban nakon što država isplati ovo sve što je obećala, tu se radi samo ova 3 mjeseca 85 milijardi kuna, od kud će se financirati država kao takva ako ne bude reformi i rezova? Pa vi znate da smo mi imali već prvu preraspodjelu unutar ministarstava prije dva tjedna, 2,1 ili 2 milijarde kuna smo već morali naći ušteda. Taj proces ide dalje, to sve skupa koordinira Ministarstvo financija, tako da bez obzira na ova 3 mjeseca za koje i vi kažete da je stvar, ajmo reći, stabilizirana, pripremamo se naravno i za činjenicu da će situacija sa koronavirusom, ali pretpostavljamo da će u ljetnim mjesecima ipak se to malo smiriti. Ne znamo što nas čeka na jesen, ali s obzirom na to sve skupa, na više frontova Vlada radi i što se tiče samih ušteda i što se tiče preraspodjele unutar europskih sredstava i što se tiče povlačenja određenih sredstava iz Europske unije
i kreditnih i tako dalje, tako da to je, tu je ministar financija i naravno vjerujem da ćemo i na takvu situaciju, ali vjerujem da do nje neće doći, onaj krajnji najružniji scenarij, da ćemo ipak evo i u ovom ljetu, koji neće biti naravno kao što je to bila prošla sezona, ali vjerujem da će ipak nešto i biti od sezone, tako da će se situacija na jesen, da neće biti tako dramatična kako svi očekuju. Moguće nešto napraviti po tom pitanju s tim koridorima, da li zračnim, da li cestovnim za dolazak turista o kojima se pričalo? Pa i to pripremamo, da. Vidjet ćemo, to zaista ovisi o situaciji u svakoj zemlji, ne ovisi samo o nama, ali pripremamo i mogućnost što se tiče zračnih i cestovnih koridora da dio turista ipak bude ove godine na Jadranu. Hoće oni doći, s obzirom na to da recimo češki predsjednik rekao ostanite doma, a isto i Sebastian Kurz jučer ostanite doma ove godine? A dobro, to sad što se događa u svakoj zemlji i što govori predsjednik, jedno predsjednik vlade, drugo ne bih komentirao. Ja očekujem da će, ukoliko se situacija bude smirivala, a sve su nekakve tendencije k tome da će se ipak u ljetnim mjesecima to smiriti, da će dio turista doći. Sad vidjet ćemo, morat ćemo poštivati sve to što nam epidemiolozi kažu, tako da će ipak to biti malo drugačije i morat ćemo se na to priviknuti, ali vjerujem da će dio turista doći. Dobro, spomenuli ste te uštede po ministarstvima, to je 2-3 milijarde, ali po svemu to je, da tako kažem, kikiriki s obzirom na to da svaki mjesec ovoga košta oko 3% BDP-a, nekih 10-11 milijardi kuna, kako nam je to rekao i guverner HNB-a Boris Vujčić. Gdje onda naći preostali novac s obzirom na to da se svi nadaju da je sad vrijeme da, kako je nazivaju Hrvatska 2.0, da se krene sa smanjenjem birokracije, da se te puste općine i gradovi kojih očito imamo previše malo razrijede? Pa dobro, država može uštediti na puno načina. Još uvijek ima prostora u svim ministarstvima, u to sam siguran, krećem od sebe. Znači, mi smo sada imali neku uštedu oko 300 milijuna kuna kao ministarstvo. Bili smo jedno od većih ministarstava koje je našlo uštede, prostora još ima. Tako da ćemo vidjeti što još unutar ministarstava se može napraviti, a ponavljam, može se. A naravno, pokrenut će se i neki drugi procesi, to je sa stvari naravno rasprave na vladi i odluka na vladi, ali ja vjerujem da će svaki ministar i svi danas u Hrvatskoj pratimo tu situaciju, da ćemo naravno pokrenuti određene stvari kako bi te uštede bile i veće sukladno onim potrebama koje će nam biti potrebne, a pratit ćemo, kažem, tu cijelu situaciju. Što se tiče gradova, općina i županija, mi smo na predsjedništvu stranke počeli razgovarati malo oko toga. Vidjet će se sada malo situacija što napraviti oko određenih općina, gradova, odnosno prvenstveno općina koje nemaju taj fiskalni kapacitet da su samoodržive, tako da polako i ta rasprava je sada krenula, ali pričekajmo dalje tijek toga pa ćemo onda i to komunicirati. Tu raspravu mi dosta dugo već slušamo. Mislite li, s obzirom na to da je ovo izborna godina, nadamo se da će ipak izbori biti u ranu jesen ili do kraja godine s obzirom na razvoj pandemije, biti tema na tim izborima primjerice baš to općine i gradovi u smislu da neka vlada obeća izaberete li nas, bit će ih toliko i toliko u našem mandatu ili ćemo napraviti plan da to tako bude. Ne znam, toliko i toliko ljudi će biti u državnoj upravi. Ova stvar će izgledati ovako. Pa što se tiče parlamentarnih izbora i kampanje i tema koja će okupirati parlamentarne izbore, sigurno će tema će biti ova trenutna situacija i kako krenuti u novom mandatu sa snažnom izgradnjom Hrvatske, sa izazovima i naravno činjenicom da treba ponuditi rješenja kako se što prije gospodarski oporaviti. Sve ono što smo do sada radili, pa i s početkom ove krize, govori u prilog tome da smo održali hrvatsko gospodarstvo stabilnim, jeli? Da nismo očuvali radna mjesta i naravno s istim takvim pristupom kao i do sada ćemo ponuditi hrvatskim građanima jedan program, cjeloviti program za stabiliziranje Hrvatske, za izgradnju Hrvatske, za nove potencijale, za nove izazove i u tom smislu su sve aktivnosti pokrenute. Ja
S obzirom na ono što vidim, što smo radili i do sada, ne sumnjam da će Hrvatska demokratska zajednica izaći sa najboljim rješenjima. A pričate li vi uopće o tim izborima u HDZ-u? Kad pitamo premijera, on se ljuti pa kaže obavijestit će nas na vrijeme kad to bude tema. Pa gledajte, što se tiče izbora, najprije mi smo 15.3. održali unutarstranačke izbore. 4 mjeseca prije nego što je istekao mandat predsjedniku, on je izabran u srpnju 2016. godine. I naravno, kad smo vidjeli situaciju što se tiče da su počela određena ograničenja i kretanja ljudi uzrokovana svom ovom situacijom koronavirusom, da smo od njih morali smo odustati od nastavka tih izbora. I naravno, čekamo sada da cijela situacija se smiri. Što se tiče parlamentarnih izbora, vi znate da je ovo izborna godina, vlada je ušla u zadnjih 6 mjeseci svoga mandata i da se izbori ove godine moraju ustavno, po ustavu se moraju održati. Mislim da je krajnji ustavni rok 13.12. Mi nismo razgovarali još o datumu izbora, to još nije bila tema. Još uvijek je naravno tema i koronavirus i mjere i sve to skupa, ali činjenica je da će se naravno i ta tema polako otvoriti. Ono što je interesantno i što je zanimljivo da je prije nekoliko mjeseci kada su ankete pokazivale da je naš glavni politički suparnik SDP u laganoj prednosti pred HDZ-om, onda su njihove izjave bile i u Hrvatskom saboru i u javnosti da se izbori trebaju održati što prije itd. Mi smo rekli, ljudi, sad je druge su teme, druga je borba, drugi je fokus, a to je koronavirus. A sada kada Hrvatska demokratska zajednica, naravno, radeći sve ovo skupa, vlada i vladin stožer, kada to podržavaju hrvatski građani, kad se to vide u anketama, je sada, bili smo čak i optuživani da želimo iskoristiti ovo, da ne želimo raspisati izbore, da želimo uzurpirati vlast. Puno je toga rečeno u posljednjih mjesec, dva dana. E sada kad stvari stoje drugačije politički, e sada se spominje o nekakvoj odgodi izbora itd. Gledajte, mi ćemo biti ozbiljni i pristupit ćemo i toj temi vrlo sveobuhvatno, vodeći računa prvenstveno o zdravlju ljudi i u ovoj situaciji kako će se ona razvijati, i slijedom toga procjeni ćemo donijeti odluku o održavanju izbora. Dobro, znači onda oni ne bi bili u lipnju nikako, ali? Ponavljam, nismo razgovarali o datumu izbora. Dobro, gospodine Butković, hvala vam lijepa što ste bili gost N1 Studio Živo. Hvala i vama.